Jutros odnikud se pojavilo u umu i pitanje i odgovor. A pitanje glasi: koja je svrha mog postojanja? Da voliš, da moliš, da svemu kažeš da. I kad ti se ne sviđa, da oprostiš. I kad ne razumiješ, da se ne ljutiš. I kad si u pravu, ne budi. Samo budi. Budi Buda, ne ispod stabla. Budi stablo. Budi budna. Samo tako ćeš probuditi one koje voliš. Koja je svrha? Voliš jer postojiš. Ljubavi, sad smo ljudi odrasli i grudi mi bude tvoji pogledi. Opresi, nemiri, iza ugla vrevaju, a takvi ko ti nam uvijek trebaju. Zato što godine prolaze 20. vijek, živi po svome i ljubi zauvijek. Godine prolaze, nema ništa s tim, volim i postojim. Volim i postojim. I to je to. 19. prosinca 2025. dan uoči mladog mjeseca u Strijelcu, kad je 3i Atlas najbliže zemlji. Mirjam Nadin. Ljubavi, zašto ne bi ja i ti daleko od sviju negdje pobjegli? Potresi, nemili, iza ugla vrebaju, a takvi ko ti nam uvijek trebaju. Takvi ko ti nam uvijek trebaju.